U ranu zoru 23. srpnja 1952. u Kairu je skupina od 12 mlađih časnika, koji su sačinjavali revolucionarno vijeće s Gamalom Abdelom Nasserom na čelu, izvela državni udar. Uz pomoć 80 vojnika zauzeli su vojno zapovjedništvo, radio postaju, telefonsku centralu, željezničku postaju i uzletište, te uhitili veći broj viših časnika. Nije bilo ni krvoprolića ni nereda, nije bilo ni demonstracija protiv hunte, jer Nasser nije želio pružiti Britancima bilo kakav razlog za miješanje. Kralj Faruk morao se odreći prijestolja i napustiti zemlju, čime je zatvoreno jedno i počelo novo poglavlje političkog i socijalnog života Egipta. Pokret mladih rodoljubnih časnika brzo se razvijao poslije neuspjeha u Izraelsko-arapskom ratu godine 1948. te je prvi komitet slobodnih časnika, kako su se nazvali, osnovan već 1949. A pod kraj sljedeće godine pojavio se ilegalni bilten Glas slobodnih časnika, u čijem je uredništvu bio i Nasser. Na stvaranje pokreta mladih časnika utjecala je nazočnost stranih trupa, velik britanski utjecaj u svim sferama, ali i socijalne nepravde, teški uvjeti života naroda, te raskalašeni život dvora i feudalaca. Egipatski je narod počeo gubiti strpljenje. U Kairu su u siječnju 1952. tisuće ljudi palile hotele, kinematografe i robne kuće, koji su pripadali Englezima, Židovima i Francuzima. Bilo je i čestih sukoba britanskih oružanih snaga s egipatskom vojskom i policijom. Kada su slobodni časnici proveli državni udar, za vođu pobune izabrali su generala Nagiba, koji nije bio član revolucionarnog vijeća, ali je bio veoma popularan u vojsci. Kralj Faruk morao je odstupiti 26. srpnja i odmah napustiti zemlju. Vlast je na osnovi privremenog ustava prešla na revolucionarno vijeće, a u ljeto 1953. proglašena je republika s generalom Nagibom na čelu. Udar slobodnih egipatskih časnika u ljeto 1952. bio je antifeudalni i antikolonijalni prevrat. Njime je počela nacionalno-demokratska revolucija, kojoj će 1954. na čelo stati Gamal Abdel Nasser.